Dobro jutro. Evo nama još jedan lijepi početak. Započet ćemo od početka sa disanjem. Tako da, ajmo sjesti na ovaj način, znači na pete. Ako vam je to neugodno i žulja, onda stavite ciglicu između nogu, pa sjednite na nju. I u ovom položaju, nakon malo s jedne kosti stavimo prema iza i produžimo leđa, a zarolamo ramena, opustimo dlanove na bedrima, bradu prema dolje. I samo malo osvijestimo tijelo u prostoru. Upravo pustiti sve ono što smo do sada doživjeli u danu ili ako je jutro, sve ono što smo doživjeli jučer. I probamo pustiti ideje šta ćemo doživjeti u budućnosti. Tako da baš nekako imamo tu svijest u sadašnjem trenutku koji rekli smo je protočna točka. Sadašnji trenutak teče kroz prostor i zato ga isto ne možemo dugo gledati i dugo zadržavati. Ok, idemo disati trodjelno disanje. Znači prvo stavljamo dlanove, jedan dlan na pupak, jedan ispod, zarolamo ramena i opustimo laktove. Udišemo u zonu ispod dlanova. I onda izdišemo i opuštamo mekano trbuh i leđa. Opustite lice. Baš kao da tijelo izunutra radi taj dah i radi pokret laganje u trbuhu. Dovedemo mir u taj dio tijela, ne samo u trbuh, nego naravno i u zdjelicu i u donja leđa. I svakim izdahom iznesemo iz tog dijela tijela isto žurbu ili nemir ili bilo kakav osjećaj stresa. Možete čak i zamisliti da farbate taj dio tijela sa nekom sjajnom bojom. I onda ćemo lagano dignuti dlanove. Jedan dlan ide na dijafragmu, drugi ide iznad pupka. Opet zarolamo ramena i opustimo laktove. Produžimo svoju os sadašnjeg trenutka i onda punimo donju komoru koja nam je već ofarbana prema gore, udišemo i izdišemo odozgora prema dolje. Znači farbamo prostor želuca, dijafragmu se farbamo, sa udah svjesni i izdah koji opuštam. Udah donosi prostor i svijest, izdah opušta, omekšava. I onda ćemo nježno prebaciti dlanove na prsa, ovako opušteni.
I udišemo odozdola kroz sredinu do gore, napunimo prsa, lapatice, znači gornja leđa i vrat. Izdišemo odozgora prema dolje. Super. I onda opustimo ruke sa strane. I sada ista ta pažnja, znači da udišemo odozdola prema gore, ali kroz tu puninu našeg torza radimo sa pokretom dizanja ruku. Tako da na udah ruke idu gore. I na izdah spustimo prema dolje i spuštamo pažnju, putujemo, opuštamo kroz cijelo tijelo do dna zdjelice. I opet. I još udah, baš cijeli puni udah, sve se napuni s udahom. Izdah. I zadnji. I izdah. Idemo se dignuti na dlanove i koljena i nastaviti sa cat cow valovima, ali ista ta pažnja, udah putuje i puni od zdjelice kroz tijelo do prsa, kad je val prema naprijed. A izdah prazni odozgora prema dolje, kad je val rolanja leđa. Samo uđite u jedan lijepi ritam koji je onako skliski, a opet baš potentan. Da se stvarno u tijelu počinje taj dah jako lijepo mijenjati. Dah nam je skoro važniji sad fokus nego pokret. Možemo? I onda idemo staviti dlanove, jedan dlan prema naprijed. I krećemo na udah, opet punimo odozdola prema gore i krećemo se u takav pokret da dođemo do te visoke kolubre i protegnemo. Izdah, rolamo i praznimo odozgora prema dolje dok ne dođemo kao da ćemo sjesti na pete prema balasani, ali ne sjednemo. I odavde kreće udah naprijed i gore. Super, još protegnemo udah visoko, visoko napred, lijepi dugačka linija. I onda opet prema iza i ovaj put sjednemo na pete. Ostanemo jagodicama nekako zagrabljeni ovdje vrhovima prstiju prema naprijed, tako da ovo sjedenje na pete je sporo. I da se sporo, ugodno produže baš ta donja leđa, čelo u pod i ostanemo tu nekoliko udaha i izdaha. S istim fokusom daha da punimo odozdola prema gore.
ali možda sad malo više naglasak na stražnju stranu. Ruke su ravne i još uvijek kao malo grabimo sa vrhovima prstiju. I onda dolazimo kukovima iznad koljena i idemo u Anahata asanu, odšetati dlanovima naprijed i spuštamo srce prema podu i čelo u pod ili bradu ako imate prostora. Isto protegnemo i prodišemo. Pa se vraćamo, gurnimo od dlanova i dođemo na sve 4, prelazimo u down dog. Lijepo, zdjelica gore i malo prošećemo u mjestu, samo da se razgibaju noge. Super, opustimo glavu, jedan lijepi udah kroz dužinu cijelog tijela. I izdah. Udah. I onda šećemo na početak. Stopala naprijed, koljena mekana, udah, val, opet od zdjelice, punimo ga prema naprijed. Prsa. Izdah u pretklon rebra prema bedrima, praznimo ga natrag prema zdjelici i stisnemo taj donji trbuh na bedra. I opet udah odozdola prema naprijed. Puninu torza udahnemo, mislim cijelog tijela. I onda izdah. Još. Udah. Super. I sad na sljedeći udah idemo gore visoko sa širokim rukama. Otvorimo se skroz. Izdah ruke uz tijelo. Idemo kroz pozdrav suncu, ali ćemo malo dodati cat cow elemenata, jel, tog osjećaja pleksije, ekstenzije kralježnice. To je pokretno, pardon, ne osjećaj, nego pokretno. Izdah, udah ruke gore. Izdah, idemo opet u pretklon i skroz toplimo, opustimo vrh glave prema podu. Udah ravna leđa, punimo udah odozdola prema naprijed i gore. Izdah, iskorak iza koljena u pod. Udah, idemo prema visokoj kobri, znači naprijed, dlanovi su malo ispred ramena da se izvijemo, baš ramena iza prsa gore, skroz. Izdah, zarolamo i sjedemo prema petama, ali ne na pete. Udah, dolazimo na sve 4 i još jednom dignemo prsa samo ovdje, ovako kao za cat, za kao. I na izdah rolamo leđa, idemo u down dog, dignemo ga gore, jedan udah. Izdah, šećemo na početak. Udah od vrhova prstiju. Izgradimo dužinu leđa. Izdah u pretklon. Udah, ruke gore. Izdah uz tijelo. Može. Idemo nekoliko ovakvih krugova i stvarno samo ući u ritam pokreta. Znači nadovezati pokrete i dah. Udah, ruke gore. Izdah u pretklon. Udah od vrhova prstiju protegnemo. Izdah, koljena u pod. Udah, klizimo prema naprijed, izronimo u visoku kobru i protegnemo ju. Izdah, rolamo i kao da ćemo sjesti na pete.
Udah, vraćamo se na sve 4, samo prsa gore, glava gore, udah. Izdah, trbuh unutra i down dog. Udah. I izdah, iskorak na početak. Udah od vrhova prsti. Izdah u pretklon. Udah, ruke gore, rastemo skroz, široki udah. I uz tijelo. Udah, ruke gore. Izdah u pretklon. Vrlo se omekšamo u tom pretklonu da se sve opusti izunutra. I onda udah, punimo odozdola, ravna leđa prema vrhu prsa. Izdah, iskorak iza koljenom pod. Udah, izranjamo napred prema visokoj kobri. Izdah, rolamo i kao da ćemo sjesti na pete sporo, osjetimo to ugodno produživanje. I onda opet na udah dođemo na sve 4, lagani val prsa gore. Izdah, rebra unutra, down dog. I udah to. Izdah, stopala naprijed. Udah od vrhova prstiju. Izdah u pretklon. Udah, ruke gore široko. Izdah uz tijelo. Udah, ruke gore. Izdah u pretklon. Udah, lijepa duga ravna leđa, puna daha. Izdah, koljena u pod. Udah, izvlačimo visoku kobru. Kralježak po kralježak. Da se sve fino produži. Trbuh ostaje unutra. On pomaže produžiti kralješke, srce gore. I onda suprotno. Izdahom idemo iza i produžujemo u prostor u stražnjem strani kralježaka. Vraćamo se na sve 4, udah prsa gore. Izdah, down dog. Udah. I izdah, početak. Udah od vrhova prstiju. Izdah u pretklon. Udah, ruke gore. I uz tijelo. I još jedan isti ovaj krug. Udah, ruke gore. Izdah u pretklon. Udah od vrhova prstiju. Izdah, iskorak iza koljena u pod. Udah, izranjamo u visoku kobru. Zarolamo iz ramena. Izdah, trbuh unutra pa sjedamo prema petama. Udah, sve 4 prsa gore. Izdah, down dog. Veliki udah. I izdah, početak. Udah od vrhova prstiju. Izdah u pretklon. Udah, ruke gore. I uz tijelo. Idemo još do down doga istim putem. Udah, ruke gore. Izdah u pretklon. Od vrhova prstiju lijepi udah, punimo od zdjelice do prsa, do vrata. Izdah, koljena iza. Udah u visoku kobru, opet punimo odozdola prema gore. I izdahom, kao da ćemo sjesti na pete sporo, produžujemo leđa. Udah na sve 4. Prsa gore.
Izdah, down dog. Sad ostanemo tu nekoliko udaha i izdaha. I idemo iskoračiti desno stopalo napred, lijeva peta se digne. Probamo staviti dlanove na vrhove prstiju. Kako spuštamo zdjelicu, tako ćemo dignuti prsa gore i opet punimo udah kroz tu dužinu od ozdola prema gore. A na izdah skrčimo koljeno, ali ne idemo do poda i pošaljemo težište iza, zarolamo leđa, trbuh unutra. I opet udah. I izdah. Opet pokret nam je skoro važniji od daha i probajte rađe raditi malo manje amplitude, a stvarno osjetiti da se pokreće dah u tijelu u ta dva smjera, vrlo jednostavno, jel da? Fleksija i ekstenzija, to nam je skoro najpoznatiji smjerovi kralježnice. Tako, onda spustimo to koljeno u pod, dođemo gore, znači imamo koljeno ispod kuk iznad koljena i tu imamo koljeno ispod gležnja. Ruke ispred i isto stvar, znači kad idemo gore, baš imamo taj osjećaj, dižem dlanove i dižem dah, dižem ga odozdola prema gore, ispuštam zdjelicu, dižem prsa, izvlačim se. Možemo čak napraviti pištoljić ja zovem ovu mudru u kapijasanu koja se radi. Tako da kad dođemo gore, da baš možemo protegnuti skroz. Ramena na uši, brada dolje, vrh glave izvlači gore. I na izdah idemo opet mrvicu prema iza, rolamo leđa, spuštamo naš pištoljić prema dolje. Ruke ne moraju biti rigorozno ravne, mogu se spustiti. Možda idemo 5 puta. Udah. I izdah. Lijepi gusti dah. Dva. Tri. Četiri. I na izdah 5. Vraćamo dlanove u pod, noga iza, down dog. Opustimo glavu, prodišemo. Lijeva noga naprijed, desna peta ostaje gore, koljeno ostaje u zraku. Tu smo, 5 puta radimo ovaj pokret. Znači kukovi idu dolje, polagano izdužujemo prsa naprijed i gore na udah. I izdah, skrčimo koljeno, šaljemo težište iza. Još jednom. I onda spuštamo koljena u pod i dolazimo gore. Napravimo našu mudru. I idemo ode naprijed, udah. Zdjelica ide dolje, ruke i prsa gore, sve se napuni sa udahom. I izdah, zarolamo prema iza. I opet zaronimo i izronimo.
2, 3, 4, još jedan, i 5. Ponovo down dog, dlanove naprijed, noga iza, protegnemo ga. Pa desno stopalo naprijed, lijeva peta pod. Dižemo ratnika 1, udah ruke gore. I izdah, dlanovi ispred srca. Nekoliko puta ćemo i ovdje probati napraviti krug taj sa kralježnicom, odnosno sa dahom, krug sa dahom. Pa fokus nam je na dahu, udahnemo odozdola prema gore, izdahnemo odozgora prema dolje. I onda idemo kao da izranjamo sa rukama, udah naprijed i gore i protegnemo se. Izdah, zaranjamo sa rukama i rolamo leđa. I opet udah. I još. Sve je ok, ne morate veliki krug raditi, nego sporo. Da osjetite da ti mišići precizno rade. Aktiviraju se i uzduž leđa i u trbuhu. Još izdah. I udah, idemo gore. I onda ruke struk i izdužimo nogu. Skratimo raskorak. Prsa napred, udah, srce gore. I spuštamo se napred. Možete otključiti prednje koljeno da dođemo vrhovima prsti u pod. Udah opet, napunimo prostor kroz leđa prema prsima. I na izdah se opustimo u pretklon, laktovi iza, vrh glave dolje. Nastavimo tako disati u položaju i skrasavimo. Opuštena je glava, osjetimo svoju stražnju stranu, dišemo i punimo od ispod bubrega, preko bubrega, do rebara, preko rebara, ispod lopatica, do stražnjeg vrata, znači po stražnjoj strani. Tako, pa izdužimo opet leđa, idemo samo odavde u down dog, iskoračiti nogu iza i protegnuti se udah izdah. I još druga strana, lijeva napred, desna peta pod, udah u ratnika 1. Izdah, noge su mirne i čvrste i idemo, ronimo dolje, udah, izranjamo napred i gore. Gledajte možda mirno u pod cijelo vrijeme, bit ćete stabilno. Udah, još jednom. Izdah dolje. Udah dolje. I ruke struk, ispružimo nogu, skratimo raskorak. Udah, prsa naprijed. I na izdah u pretklon. Skočite koljeno koliko treba. Pa još jedan udah kroz duga leđa. Izdah u pretklon.
Mirno dišemo. Tijelo diše, ne nos, nego duboko u tijelu. Kroz nos samo struj zraka, ali tijelo ga uvlači unutra. Tako, i onda od vrhova prstiju, udah ravno leđa. Izdah, stopala iza, down dog, lijepo ga protegnemo, udah, izdah. I vraćamo se gdje smo bili na početku. Stopala, koljena u podi, sjednemo na stopala. Prsa gore, ramena dolje. Prodišemo. Osjetimo da li sada lakše napuniti one 3 komore. Znači da stvarno, kao je malo, možda ima više prostora, da dah uđe stvarno duboko unutra. I onda da sporo prolazi van. I opet osjetimo ovaj sadašnji trenutak kao točku u prostoru koja se stalno mijenja. Sadašnji trenutak je tok, protok. I mi ga razumski ne možemo pojmiti, ali osjećajno da. I zato spajamo svoju pažnju sa tijelom i osjetimo protočnost sadašnjeg trenutka kroz svoju os, kroz svoje tijelo. Ok, ovdje ćemo napraviti samo garuda ruke. Znači lijevi lakat mi ide dolje i desni ide na njega. I onda ako može, oni se mogu isprepustiti još jednom ruke ili samo zalijepite vanjske strane dlanova. I na udah lagano dižemo, stisnemo lakat o lakat da nam se prošire lopatice i spuste ramena dolje. I onda na udah protežemo prsa gore, srce gore. Izvučemo se i napunimo sa udahom sve te dijelove tijela koji se otvaraju ispod rebara, ispod lopatica. Nekoliko udaha i izdaha. Izdah, spustim. I sad kao da malo rolam prema unutra. Idem laktovima prema rebrima. Glava dolje i isto par udaha izdaha. Napuhnem tamo gdje se tijelo otvara. S time da i dalje lakat stišćemo lakat i ramena imaju tendenciju da idu dolje. I još jednom izranjam prema naprijed. Odozdola kralježnica je cijela uključena u taj pokret. Još izvijemo ruke, udah. I izdah, opustimo ruke na bedra, zatvorimo oči i na kratko samo osjetimo val protoka kroz tijelo. Pa će nam ići lijeva ispod, desna na nju. Laktovi dolje. I nježno ruke idu naprijed, gore, polagano izvijamo kralježnicu. Dižemo ruke i punimo se dahom one dijelove koji se otvaraju. Nekoliko udaha i izdaha. Pa na izdah rolamo polagano odozgora, unutra kralježak po kralježak, laktovi prema dijafragmi i probamo i ovdje prodisati. I onda još jednom izvijemo naprijed i gore. Udah. I na izdah opuštamo ruke na bedra i kratko opustimo skroz, duboko u ramena, duboko iz ramena.
Super, sad se spuštamo naravno na leđa. I samo prebacimo za okružiti sat. Stopala u pod. Jedan mali most. Dignemo zdjelicu, prepletimo prste lakat prema laktu. I ugodno izvučemo. Prodišemo. Mali osmijeh na lice. Osjetimo položaj kralježnice. I onda rolamo zdjelicu u pod i zagrlimo koljena na prsa, bedra na prsa. Ugodno ljuljuškamo lijevo desno. I onda opuštamo ruke i idemo odignuti noge u zrak i protresti, ovako samo malo protresemo, baš da hoćemo opustiti mišiće. I napraviti par velikih lijepih krugova u gležnjevima. I već pripremamo kralježnicu da se lijepo produži, zalijepi u pod i otvori i proširi. I da nam se otvore ruke. I onda ćemo samo ovako spustiti bedra na rebra i polagano kliznuti noge u pod. Kliziti stopalima da se otvore široko i pete i prsti prema van. Jedan udah i na izdah se opustimo i otopimo u pod. Predamo težinu cijelog tijela podlozi. I sada sa onako apsolutno nikakvim naporom udahnemo mirno, odozdola prema gore, punimo udah. I izdišemo odozgora prema dolje. Ovo je više kao da neka energija nas isplahne. Može, nije pokret toliko tijela. Znači nema toliko mišića koliko je samo taj osjećaj smjera energije. Potpuno bez napora, zubi opušteni, usne. Možete isplahnuti izdah i kroz usta.
I onda možemo ovaj miran prostor opet staviti jednu svoju namjeru koja je jako nesebična, znači nešto što smo spremni pustiti i nešto što smo spremni zaista promijeniti, stavimo u pozitivnom obliku. Na primjer, daj mi snage, možete se obratiti Bogu ili svemiru ili svjetlosti, daj mi snage da moj više ne reagira tako reaktivno na neku situaciju ili osobu. Daj mi snage, svjetlosti Bože, daj mi snage da lakše pustim te male grčeve, velike grčeve i da lakše ostanem otvorena i u svojoj pravoj prirodi prisutnosti sa prolaznošću. Tu je moja molitva u sadašnjem trenutku. Tu sam jedno sa tom prirodom, sa tim što je veće od mene. A kad sam u tim svojim malim brigama i strahovima i identifikacijama, onda sam zarobljena u nekakvom iluzornom izdvojenom kavezu. I neka što manje vremena živim u tim svojim kavezima. A što više vremena, neka sam slobodna, otvorena i prisutna sa prirodnom prolaznosti i sa tokom života koji je plan od više sile, a ne od mene. I onda možete nastaviti još malo se otapati sa svojim tijelom i sa tim mislima ili pokrenuti nježno preći preko boka da se samo pozdravimo. Neka svojim trudom i svojom prisutnošću ulažemo upravo taj napor da lakše pustimo ono što nas je skrčilo i stisnulo i što nas je naizgled izdvojilo iz cjeline i da se lakše vratimo tom flow života, svetosti života. Namaste.